Znači, rekli smo naučiti cijelu knjigu u 2-3 sata, ne znam tko to uopće može. I tu su pitanja koji su nam korisna. Dobro, pa da li ovaj cilj što sam sad smislio moguće? Je li moguće to uopće ostvariti? Na koji način je to moguće i koji su potrebni koraci? Jer onda ćeš vidjeti ko u onom mom primjeru, ok, ako je meni cilj od danas do sutra da naučim 10 prezentacija iz, ne znam, informatike, ali skužim da tih 10 prezentacija svaka ima 100 slajdova, 100 puta 10, to je 1000 slajdova, da mi za svaki slajd treba minuta da ga pročitam i probam razumjeti, pa to je 1000 minuta. Pa to je jedno 15 sati, malo više od 15 sati, ako sam dobro preračunao, učenja, ali samo da pročitam svaki slajd jednom, ono kako treba s razumijevanjem. Pa znači, vjerovatno neću naučiti svih 1000 slajdova, ako mi treba samo 15 sati da ih sve jednom prođem. Onda moj cilj uopće nije realističan i koraci potrebni za njegovo izvršenje su ono, out of my league, što bi se reklo.